8.000 eura. Jer bit će Hrvatska među najrazvijenijim zemljama Europske unije i svijeta. Večeras vam ovdje mogu dati 3 obećanja. 318.000 nezaposlenih, 320.000 ljudi pod blokadom, tisuće i tisuće mladih koji odlaze, 20.000 ove godine. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. To vam obećajem ovdje večeras. Sada taj trend moramo nastaviti još krupnijim koracima. Pazili smo na svaku kunu, na svaku lipu. 8.000 eura. Svi ste vi moji, jer vi to zaslužujete. Ponižene učitelje, ponižene branitelje, ponižene umirovljenike, državu na dnu svih europskih razvojnih ljestvica bez ikakve razvojne vizije. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer vi to zaslužujete. 8.000 eura. Zamislite 8.000 eura za naše mlade. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer vi to zaslužujete. Gospodarstvo u recesiji, deseci tisuća ugašenih radnih mjesta, egzodus iz Hrvatske. Navuko se čale, to je braćo strašno, konzumira bijelo kao da je brašno.